Svoj radni vijek dr. Melada je proveo u bolnici Rebro, a u Dubrovnik je počeo dolaziti prije 15. godina kada se ukazala potreba za neurokirurgom i kada su zbog nedostatka liječnika sve traume glave, ozljede i hitni slučajevi morali biti slani na najbližu neurokirurgiju u Split. Prije 7 godina je došao profesor Lupret koji je osnovao tu neurokiruršku službu i on je još tu i na njegov poziv sam ja došao. Ali zašto ste se odlučili za Dubrovnik? Pa, vrlo, reći ću vam vrlo jednostavno otišao sam u penziju, ja, ali nisam se htio umiroviti. U tom trenutku je, je došao poziv iz Dubrovnika, nisam se ovi ovaj, e, mislio ni trenutak. Za sada je jedini problem odvojenost od obiteljskog života koji je trenutačno na dvije adrese. A što se tiče uvjeta posla u Dubrovniku, ne da nemam primjer nego da dapače. To se i ekipirani smo, sad je došla i ova, kolegi sa, sa završaju go a instrumenti i aparati su na vrhunskom nivou. Za kvalitetan rad neurokiruške službe neophodno je bilo imati kadrovska pojačanja. Sad smo uformili tim koji može normalno raditi i samim time se i nastaviti širiti na nekakav čak regionalni centar koji bi pokrivao cijelo područje, ne samo ovdje, nego malo i u okolnoj regiji. Ovakva situacija i postojanje neurokirurškog tima jamstvo je da se svi hitni slučajevi mogu riješiti upravo u općoj bolnici Dubrovnik. U usporedbi na stanje od prije 15 godina doktor Melada ne vidi da bi išta moglo nedostajati njegovim kolegama i njemu. Je sada čisti science fiction. Ne samo da ima, da, Neurokirurgija je osnovni instrument, je mikroskop, jel? odnosno aparat s kojim radimo. E, taj koji, koji sad ovdje imamo je najnovije generacije, koji je čak bolji jer je noviji, nego sa onim koji, koji imamo, imamo na rebru, a instrumentar je apsolutno adekvatan i pokriva, pokriva sve zahtjeve. Ovakve vijesti navještaj su dobre perspektive i pozitivne budućnosti, a za kraj dr. Melada nam je udjelio i savjet kako vježbati ovo osjetljivo područje. Mogu da savjet ono što, što ja sam sebi radim, jer to je fizička aktivnost i to je nebuljenje, recimo u televiziji, nikako bilo, bilo kakve igre, tre, treniranja, bilo, bilo, osim fizičke aktivnosti, se posvetiti nečemu, tako da ne sjediti doma i buljiti, buljiti kroz prozor ili još recimo gore u te televizije. Ja? Moj dar, dragi prijatelj, ste zjelo koji govori sve, svi, sve bolesti, sve ide iz glave. Iz mozga gori, od mozgu ne znamo ništa.